Ako su muljali s dnevnicama u uredu premijera, pa zamislite tek što se radi po bijelom svijetu, daleko od naših i vaših očiju. U stvari, ne morate zamišljati, sad ćemo vam mi pokazati. Jedan službenik u Ministarstvu vanjskih poslova, naime, otkrio je kako nešto neštima s putnim nalozima diplomatkinje u Sidniju. Naivno, prijavio je nepravilnosti, pa za nagradu dobio otkaz. Te sporne putne naloge ministarstvo Ani Malbaši ne želi pokazati već 2 mjeseca. Ali jučer nam je stigao odgovor povjerenika za informiranje kako time krše zakon. Putne naloge nam moraju pokazati. A zašto ih skrivaju kao zmije noge? Pogledajte priču pa će vam biti jasnije. Ovo je Damir Sabljak, hrvatski diplomat, otac 2 djece, koji je razotkrio protupravno trošenje novca u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Dramatičnim govorom u Saboru Nikola Grmoja upozorio je na čovjeka koji je otvorio Pandorinu kutiju hrvatske diplomacije. Kako se raspoređuje na radna mjesta, kako se troši novac poreznih obveznika. Ja nisam prijavio slučajno prevrtanje vaze. Ja sam prijavio protupravno ili protuzakonito prisvajanje novca hrvatskih poreznih obveznika. Prvo je upozorio svoje nadređene, nakon toga je upozorio i samu ministricu, a na kraju i Antikorupcijsko vijeće Hrvatskog sabora. Sabljak je naime otkrio kako diplomatkinja raspoređena u generalnom konzulatu u Sidniju zapravo nije u Sidniju. Ona je, tvrdi, bila u 286 km udaljenoj Kamberi sa suprugom. Sumnje da prima plaću u Sidniju, a putne troškove za Kamberu, posvjedočio je u Saboru pred članovima Antikorupcijskog vijeća. Koliko je točno novca hrvatskih poreznih obveznika gospođa Loreta Kušnina-Toša prisvojila protupravnim ili protuzakonitim rasporedom? Ja sam podnio kaznenu, odnosno i kaznenu prijavu i predstavku ministrici na današnji dan prije godinu dana. Ministarstvo na čelu s Marijom Pejčinović-Burić ga tada optužuje za iznošenje laži, iako je inspektor ministarstva na Antikorupcijskom vijeću također potvrdio da je bilo nepravilnosti. Supružnici ne smiju biti u istoj misiji. Šef diplomatske misije, odnosno supružnik šefa diplomatske misije, ne može biti raspoređen u istu diplomatsku misiju. Glavni krimen koji su Sabljaku iz ministarstva spočitavali je taj kako nepravilnosti nije prijavljivao na vrijeme, dovodeći tako u pitanje Sabljakovu motivaciju i kredibilitet. Potom ga udaljavaju iz službe, a sol na ranu stavlja i još jedna institucija. Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta kaznenu je prijavu odbacilo. I to na isti dan kada sam ja postavio pitanje premijeru Plenkoviću. DORH radi svoj posao i institucije rade svoj posao i to će tako biti. Pravda nije uvijek pravda, nego je pravda kako sudac kaže. Nismo li svjedoci u Hrvatskoj puno puta tome bili? USKOK je odlučio i da za svjedočenjem Damira Sabljaka nema potrebe. U siječnju 2018. od gospodina Cvitana predstavkom sam zatražio da me DORH pozove na svjedočenje. DORH me do danas nije pozvao na svjedočenje. Na temelju čega je onda donesena odluka da se odbaci kaznena prijava? Tražili smo uvid u to rješenje, ali nije nam omogućeno. Drugi kontroverzni slučaj u diplomaciji tiče se veleposlanstva u Washingtonu. Ondje je prije više od 3 godine državna revizija ustanovila da je prekršeno pravilo. Zaposlena je osoba koja na to nije imala pravo. Zoran Konstantinović primljen na mjesto savjetnika u vanjskim poslovima. Mimo pravilnika o vanjskim poslovima, i to je 2 puta potvrđeno na tom antikorupcijskom vijeću. Zoran Konstantinović bio je gospodarski savjetnik, iako to nije smio biti jer nije bio zaposlenik Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Isplaćeno mu je protupravno 1.700.000 kuna. U to je vrijeme u Washingtonu veleposlanik Joško Paro, koji potpisom potvrđuje angažman Konstantinovića. Koji je moj krimen? To što sam od ministarstva ovlašten da ga potpišem, dajte molim vas. On potpisuje, a netko to nalaže. Inicijativu za njegovo angažiranje dala je kao gospodarskog savjetnika, dala je tadašnja ministrica vanjskih poslova, doktorica Vesna Pusić. Vesna Pusić nam piše drugačije. Sjećam se da je Paro kao veleposlanik angažirao Konstantinovića za gospodarskog savjetnika. Tu nije bilo ništa sporno. Koliko mu je plaćeno, ne znam, ali pretpostavljam u skladu s ugovorom. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović je u 2. godini mandata govorila da neki diplomati rade protivno interesima Republike Hrvatske.
imate puno veleposlanika koji su politički postavljeni, koji ne provode državnu politiku, nego nekakvu politiku koja je nestala. To nepredsjednički, a imate što vi i sad, puno njih koji sad, podilaze ovo drugima. Ovo što sad govorite, nije li to nepredsjednički? Sumnjalo se da je mislila upravo na Joška Paru, iako to nikad nije potvrdila. Jedno vrijeme mu je odbijala dati suglasnost za odlazak u Belgiju, na kraju je popustila. Činjenice da je on u Washingtonu naslijedio dotadašnju veleposlanicu Kolindu Grabar-Kitarović. On je isto tako bio u diplomatskoj službi u vrijeme kad je ona bila ministrica vanjskih poslova. Ako je primijetila nepravilnosti njegove, mogla je tad kao ministrica nešto poduzeti. Ako je kao predsjednica uočila nepravilnosti u njegovom radu, morala je inzistirati da on bude smijenjen. Mi znamo da je Paro povučen zapravo iz Washingtona na konzultacije i više se nije vratio na to mjesto, ali na koncu je predsjednica potpisala vjerodajnice za njegov ambasadorski posao u Briselu. Ako predsjednica nekoga optuži da provodi antidržavnu politiku, onda se postavlja i pitanje njezine odgovornosti zato što su takve osobe uopće u službi. Pitali smo njezin ured zašto je popustila u slučaju Pare odobrivši odlazak u Belgiju i koji su to diplomati koji rade protiv interesa države koju predstavljaju. Nismo dobili odgovor. A DORH je prema riječima Gordana Jandrokovića u Saboru ustanovio kako isplatama koje su bile protivne pravilnicima nije oštećen državni proračun. Koliko kontradiktornosti u samo jednoj rečenici. Dakle, pojeo vuk magare. Dobar dan. Ovoga ljeta održana je sjednica Antikorupcijskog vijeća, a na dnevnom redu se opet našao slučaj Sabljak s početka naše priče. Vijeće je tražilo putne naloge Lorete Bertoša Kušen, ali ih nikad od ministarstva nisu dobili. Ministrica nije dostavila, znači, Nacionalnom vijeću putne naloge državne tajnice Lorete Bertoša Kušen iz Australije u 2016. godini i da, znači, izvijestimo premijera da nam to nije dostavljeno. Tog 10. srpnja, kada je zaključak vijeća otišao prema vladi i mi smo tražili da nam se dostave putni nalozi, zahtjev nam je odbijen, a potom smo pisali povjereniku za informiranje koji je utvrdio moraju nam pokazati naloge. Ministarstvo znači krši zakon o pravu na pristup informacijama. Povjerenik kaže da morate dostaviti putne naloge. Javit će vam se, ali čujte, ne znam sve skupa kad se to dostavili. Imam toliko... Već nekoliko mjeseci pokušamo doći do putnih naloga, ali nikako, evo. Ajde, budemo to ispitali o čemu se radi. Ovog ljeta DORH odbacuje još jednu Sabljakovu prijavu protiv bivše ministrice Marije Pejčinović-Burić, sada glavne tajnice u Vijeću Europe. Iako su sve prijave odbačene, Loreta Bertoša Kušen je razriješena dužnosti na vlastiti zahtjev, a službenički sud nepravomoćno oslobađa odgovornosti Sabljaka. Kaže da je sve prijavljivao na vrijeme, suprotno tvrdnjama ministarstva. Profesorica s Fakulteta političkih znanosti smatra da su ovo izolirani slučajevi koji na hrvatsku diplomaciju bacaju tamno svjetlo. Diplomacija je u stvari ogledalo društva. Ako u društvu postoje nekakve nepravilnosti i odstupanja, sigurno da se oni isto tako reflektiraju na samu diplomatsku službu. I sada za Hrvatsku kao malu državu koja nekakvu moć u međunarodnim odnosima gradi upravo na ugledu i na imidžu, bilo bi jako loše da ti nekakvi individualni postupci, individualni izolirani slučaj bacaju mrlju na sve ono pozitivno što je hrvatska diplomacija postigla u proteklih 30 godina. A proteklih godina su se u vojnoj službi milijuni izvlačili na lažnim doušnicima. Bivši obavještajci su osuđeni, a ukradeni novac moraju vratiti. U vladi se kralo na dnevnicama. Slučaj Saucha je još na sudu, a on i dalje u Saboru. U diplomaciji se prema tvrdnjama Damira Sabljaka i nalazu državne revizije trošilo je ljude raspoređivalo izvan pravila. Prijave su odbačene. Po nalazu revizije nitko nije odgovarao. Prozvane diplomate ministarstvo žustro brani, ali i ne daju dnevnice da se javnost u tu obranu samo uvjeri.